Još jednom dobro jutro iz Domaljevca gdje se evo četvrtu godinu održava državna i međunarodna izložba pasa. Mi se nalazimo ispred kinološkog poligona gdje se u ova 2 dana održava ono najbolje iz svijeta kinologije. O tome će nam nešto više reći moj jutrošnji sugovornik, gospodin Mato Piljić, tajnik kinološke udruge iz Domaljevca. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vama i svima koji nas gledaju. Evo, velika je organizacija, velika je manifestacija, okupljeni su predstavnici iz 25 zemalja, tek 4. godina, a ovako veliki uspjeh. Što se događa u ova 2 dana u Domaljevcu, gospodine Piljiću? U toku ove naše dvodnevne manifestacije mi organiziramo 2 državne, CAC izložbe i 2 međunarodne. Pored tog organizirali smo i još jednu specijalnu izložbu srednjeazijskih ovčara, kavkavskih ovčara i šarplaninaca. Samom tom našom organizacijom mi dokazujemo jednu vrijednost ovoga svega što radimo, a i sama dobra posjećenost šalje jednu lijepu pozitivnu sliku o Domaljevcu, o Županiji Posavskoj i Bosni i Hercegovini kao, kako ste sami kazali, kinološkom središtu. Kinološko središte, tako je. Velika je organizacija, sjajni su rezultati, pa gospodine Piljiću, koliko je zahtjevno jednu ovako veliku smotru organizirati u sredini kao što je Mali Domaljevac? Pa dosta je zahtjevno, ali kad nešto radiš, onda ti to ne treba da predstavlja neki problem. Nas 15 članova iz kinološke udruge iz Domaljevca redovito svake godine od samog njenog osnivanja, a početci naših radova kreću sa djelovanjem. Bili smo sekcija lovačke udruge Kuna, a 2008. godine, s obzirom na obim posla koji je polako dolazio, smo osnovali udrugu i krenuli sa svim ovim što se radi. 2017. godine, 2018. organizirali smo utakmice tipa C sa ostrelom za ptičare plus voda. Pored tog, znači, svake godine neprekinuto imamo organiziranje smotre svih lovnih pasa i ispita prirođenih osobina. A evo od 2021. godine zajedno sa Kinološkom savezom Hercegovine Bosne organiziramo ove državne i međunarodne manifestacije. A da se zaista radi o respektabilnim manifestacijama govori i činjenica da ovdje sudjeluju u ocjenjivanju pasa eminentni međunarodni kinološki suci. Da, pa imamo 10 međunarodnih kinoloških sudaca, znači koji dolaze iz Bosne i Hercegovine, dolaze normalno iz Srbije, iz Bugarske i Mađarske. Nikako ne smijemo zaboraviti činjenicu da je i Posavina ponosna na svoje posavske autohtone pse. Pa tako je. Svaka zemlja na osnovi svojih želja, svojih potreba je radila u kreiranju, recimo, nekog psa. Bosna i Hercegovina ima 2 autohtone pasmine, a to je barak i tornjak. Dok ostale zemlje normalno su dosta bogatije sa svim tim svojim autohtonim pasminama. Koliko je zanimanje naših domaćih vlasnika pasa za ovu izložbu, ne samo sa područja Posavine, nego i cijele zemlje, a i odakle možda imate podatak dolazi najudaljeniji sudionika? Pa, zanimanje, nažalost, domaćih sudionika je malo manje. Dosta imamo iz zemalja okružja, iz Srbije, iz Hrvatske, iz Češke, Slovačke, Mađarske. Obično nam prve godine, prvi sudionik koji dolazi ovdje jedan izlagač iz Norveške. Što će se evo danas ovdje događati na ovom kinološkom poligonu i kada započinje službeni dio programa za naše gledatelje koji bi željeli doći i sudjelovati, odnosno promatrati ovu manifestaciju? Pa, program počinje u 15 do 10. Znači, vrši se ocjenjivanje svih pasa. Svi psi su podijeljeni u razrede, krenuši od baby, najmlađih, mladih, intermedije, otvoreni, radni, šampiona i veterana.
svi sudionici koji izlažu svog psa imaju priliku da im pas bude državni prvak u ljepoti CAC i međunarodni prvak u ljepotu. Za sve te svoje uspjehe oni dobivaju mogu učestvovati u kandidaturi da budu proglašeni i recimo najljepši pas, najljepši mladi izlagač, najljepša uzgojna skupina i ostalo. Gospodine Piljiću, hvala vam najljepše i čestitke za ovu sjajnu organizaciju, a na kraju ovoga javljanja što drugo nego pozvati sve ljubitelje pasa koji su u mogućnosti da dođu u Domoljevac i da svjedoče ovoj neizmjernoj i čistoj ljubavi između čovjeka i psa. Za ovo javljanje iz Domoljevca i Posavine toliko. Lijep pozdrav. Miro, hvala tebi i tvom gostu. Svakako želimo vam ugodan ostatak.